Đorđe Popović, generalni direktor rudnika i termoelektrane Ugljevik, ovom prilikom ukazao je na važnost obnavljanja bibliotečkog knjižnog fonda, posebno dječje lektire, te najavio spremnost da i u buduće pomaže sličnim donacijama. Šta reći kada se knjižni fond obnavlja u jednoj biblioteci kakva je ovdje ova u Bijeljni, kada se obnavlja knjižni fond školskih lektira i da se sve to dešava u dječjoj nedjelji. Zaista sve to skupa daje posebno zadovoljstvo, posebnu draž ovom događaju i ja ću uvijek biti spreman da pomognem kada su u pitanju knjige, a naročito kad je u pitanju najmlađa populacija i potreba da već tada steknu navike i da zavole knjigu i da kasnije često konzumiraju čitalaštvo i da budu članovi biblioteka i to aktivni članovi. Direktor Narodne biblioteke Filip Višnjić u Bijeljini Jovan Cvjetković ističe da je riječ o 510 knjiga školske lektire, odnosno 19 naslova sa po 20 ili 30 primjeraka. Cvjetković je zahvalio Popoviću na vrijednoj donaciji, te dodao da su sve knjige nabavljene od Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva u Istočnom Sarajevu i da su u tvrdom povezu, što obezbeđuje njihovo dugotrajno korištenje. Ovim putem ja ću se zahvaliti gospodinu Popoviću što je imao sluha da izađe u susret ovom našem zahtjevu i molbi i napomenut ću da je ova donacija od 510 knjiga u vrijednosti od 3000 konvertibilnih maraka i da smo sve knjige nabavili od Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva Istočno Sarajevo i da su sve knjige u tvrdom povezu, tako da će zaista jedan duži period naši mladi čitaoci moći koristiti ovu lektiru i nadam se da će ta lektira u narednih nekoliko godina koristiti mnogim našim učenicima. Cvjetković ističe da je ova ustanova kulture prošlu godinu završila sa 8.500 članova i da posljednjih 10 godina bilježi znatan rast broja članova i posjeta čitalaca. Biblioteka ima izuzetno mali novčani fond od 2000 maraka godišnje za nabavku novih knjiga, a njene potrebe su za ovu namjenu 30.000 maraka, zbog čega su donacije poput današnje izuzetno važne.